Postanak jednog naroda sličan je postanku rijeke. Bezbroj kapi vode probija se kroz zemlju. Nadilazeći prepreke pred sobom, ujedinjuju se u izvore, a zatim u potoke i na kraju u snažne rijeke. Koje je ovo mjesto? Bošnjaci. Ovo su Bošnjaci. A tu žive Bošnjaci u ovom... Nema nijednog Bošnjaka. Ovo smo u Bošnjacima. Da. Pa ima li ovdje Bošnjaka u ovom mjestu? Nema. A kako to da nema Bošnjaka u 99% Hrvata. A odakle ime Bošnjaci? Pa je li ima onda Bošnjaka u ovom selu? Ima... Čekaj. Imaju dvije muslimanke. Je li ima Bošnjaka u ovom selu? Ima Bošnjaka, mi smo Bošnjačani. A otkud ime selu Bošnjaci? Pa iz Bosne smo mi porijeklom i doseljeni. A mi smo čuli da ovdje ima još u nekom selu, da ima Bošnjaka Ima muslimana. Gunji. Nema Bošnjaci i Gunje. Naziv sela Bošnjaci odnosi se na katoličko stanovništvo izbjeglo iz Bosne nakon austrijske okupacije i protjerivanja Osmanlija iz Slavonije. Tada su se, kao i u kasnijim periodima, stanovnici Bosne, bez obzira na vjeru, zvali Bošnjacima.